Očekivanju smo dakle novog predsjednika uprave HEP-a. Koja je njegova zadaća i što bi vama on trebao napraviti? Pa dakle, ima jako puno stvari koje naravno novi predsjednik uprave HEP-a treba napraviti. Jedna od bitnih stvari koje treba napraviti je surađivati i napraviti sve što je u njegovoj moći da se razotkrije što se dogodilo u aferi Plin za cent. Druga stvar jest da prekine sve veze, bilo personalne, bilo one koje dolaze drugom vrstom utjecaja između HEP-a i PPD-a, odnosno između HEP-a i Pavla Vujnovca, za kojeg znamo da ima izravan utjecaj preko određenih ljudi u HEP-u, da prekine, ako je to toga bilo, a mi sumnjamo da jest, da prekine dotok informacija koje odlaze iz HEP-a prema PPD-u i Pavlu Vujnovcu, a koje u određenim aspektima trgovine, primjerice plinom, mogu predstavljati takozvane povlaštene ili insajderske informacije. I ono što naravno očekujemo u kontekstu, osim naravno borbe protiv korupcije i nepotizma unutar HEP-a, očekujemo apsolutno da novi predsjednik uprave pokrene zaista pravu solarizaciju Hrvatske, pravu transformaciju Hrvatske, da osigura zajedno sa vladom sredstva za građansku energetiku, da stvore pravni okvir koji će zaista poticati naše građane i omogućiti im da sa samostalno i udružujući se s drugim građanima sami stvaraju energiju i putem solara, ali isto tako da HEP aktivno sudjeluje i u drugim procesima energetske obnove stambenog fonda u Hrvatskoj. Tu prije svega mislim na to da naš je prijedlog to i bio, da treba potpuno pojednostaviti postupak postavljanja solara i priključenja na mrežu, a to znači konkretno da bi HEP trebao imati model gdje ljudima doslovno na krovove stave solare, gdje ljudi kroz cijenu struje, mada i struju proizvode, ali ako je plaćaju po istoj cijeni u prvi 6-7 godina, otplate te solare i nakon toga su vlasnici energije. To je najjednostavniji način. To je takozvani model otplate zapravo kroz uštedu i to je ono što bi zapravo solariziralo Hrvatsku i to je ono što definitivno od njega očekujemo.